pratili ste stanje, zbivanje i ostalo vezano za naše, za naše traženje od našega poslodavca županije. Vodili smo iscrpne razgovore sa timom ministra, sa tajnikom, ministrom i svim relevantnim osobama u cilju poboljšanja našeg stanja i sveopćega za policiju, s tim da smo uočili nepravilnosti vezano za isplate, doprinose, umirovljenja i ostalo, pa tražeći te ciljeve naišli smo na jedan zid koji se nije mogao ni obići, ni prevazići. Iscrpili smo sve snage i odlučili smo se za pokretanje ovako ovih štrajkova upozorenja do generalnog štrajka i do drugih odluka koje će donijeti odbor, štrajkački odbor sindikata. Nisu nam ispoštovali ni traženo, ni osnovno, ni najminimalnije. Počeli smo sa podnošenjem kaznenih prijava. Tražimo od svih relevantnih izvide i ispise uplaćenih doprinosa. Oni nam tvrde da su uplatili, šalju nam ovjerene IP-ove, da je sve izmjereno i garantiraju pod materijalnom i kaznenom odgovornošću da su uplatili pojedinačno te dugove, što je uvjereno i potpisano. A uvidom u knjige Porezne uprave dolazimo do saznanja da to nisu istine. Pa ne znam ko je smiješan ovdje, ili mi što tražimo svoja prava, ili oni što nas obmanjavaju. Slali smo zahtjev Poreznoj upravi Širokom Brijegu, koji im je dostavio podatak 2017. godina da nema podataka o uplatama, što ministar Toni Kraljević tvrdi kategorički. Pa gdje treba tražiti otklon? Ili u županiji, ili u ministarstvu financija, ili u MUP-u, u Ljubuškom. Do koga je vrijeme ispred nas, pokušat ćemo, istrajat ćemo, nadam se da ćemo naći naše novce gdje su nam uručeni, gdje su nam odbiti i gdje su nam upućeni.